govorimo. A ti se naljutio sad i meni govoriš, a, a ti s 30 i nešto godina druže tu, tu a, s djecom ljubi, pričaš. Da, 35 godina... Ja ne gledam, ja ne gledam šta mi kaže, nego ko mi kaže. Al da, ali umjesto da porodicu ostaješ druže, ti tu se po YouTube-u zajebavaš djecom, ne razumijem. Nemoj se petljati u privatnom životu. Pa nije privatan život, nego postoji normalan život, ovo nije normalan život što on živi. Ovo je bolestan život. Što? I ti isto živiš bolestan život. Iskreno. Pa što ti živiš obi, normalno obi, samo mojeg ne, ne živi normalno živo. mene, ne, nego i vas mrzi. Ne, ne mrzim, nego to nije normalan život da ti strimaš stalno. Ne, <laughs> što, to ne to možeš ti postić na taj način. Ali ima 35 godina, mjesto da jebe živim, tu ženu da radi postic. obitelj, on, on, druže. A ne, ne treba nikom govoriti, ej, nekom pravi decu, pustite njega, on ima... Pa nego šta bi trebao raditi 35 godina? 35 godina bi trebao ne razumijem, streamat. Dobro, bura, sve u svoje vrijeme možda pa nije trenutno za to. Pa nemaš kako vrijeme, druže, pa lik ima 35 godina, još 20 godina i umreće. A, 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 ne vjerujem, ne moju. Slomio, slomio, slomio. Aj, pustite ga 5 minuta malo da priča, da bude slavom. Alo, ti, tata. ti, brada ti. Čuo se ja da si ti steroide uzo, ali da si ti pileće sise naraste, jevi ga. Kažem da i ne ište klipat, ti ne ište klipat, nek nemaš materijala za klipanje. Nemaš, da, slažem se, pičku